Danas sjećanja na okupaciju herojskog grada i pale borce Vukovara, Združ katoličkih skauta, Prva hrvatska sušačka gimnazija, Klub navijača Rijeke i zajednica udruga iz Domovinskog rata organizirali su program pod nazivom Vukovar u Rijeci. Učenici Prve sušačke gimnazije spuštaju se u grad. Cijeli njihov put svijetli. Smatram da ovo je jako super događaj koji i donosi da i mlade generacije se osvijeste što se dogodilo, znači 18.11.1991. Na putu im se pridružuju i drugi, građani, branitelji, riječki nadbiskup i glavni riječki imam. Dok se ta kolona slijeva s istoka, sa zapada ulazi plavo-bijela zastava. U rukama navijača Rijeke, Armade, zastava Vukovara. I svi se onda spajaju na mostu hrvatskih branitelja. Riječanin sam, inače sam iz Kastva i ponosan sam što sam bio u vojsci. Imam sina invalida 45% doživotnoga. Mali most je preuzak za sve. Svijeće i pjesma. I molitva za žrtve tog strašnog razaranja. Ta žrtva nas obvezuje da je poštujemo, da je cijenimo, a to ćemo najbolje činiti ako živimo duhom koji je nadahnjivao naše branitelje. A to je bio duh žrtve za zajedničko dobro. I 24 baklje u rukama mladih. Svjetlo koje onda u Vukovaru ipak nisu uspjeli ugasiti.